Dobar dan, dragi učenici. S vama je danas na satu prirode i društva učiteljica Marinela. Danas ćemo govoriti o prirodnoj raznolikosti domovine. Hrvatska je zemlja koja je poznata po prirodnoj raznolikosti i bogatstvu krajolika. Idemo vidjeti nešto o prirodnoj raznolikosti. S obzirom na prirodnu raznolikost, razlikujemo reljef. U reljefu se izmjenjuju nizine, brežuljci, gore i planine, a u primorju more i otoci. No, što je to reljef? Idemo se prisjetiti. Tako je, reljef su sve ravnine, neravnine i udubine na zemljinoj površini. Evo, Republika Hrvatska i reljef u Republici Hrvatskoj te njezini krajevi. Točno ćemo reći koji su krajevi malo kasnije. S obzirom na prirodnu raznolikost, različita je klima. Pa u gorjima su zime duge i hladne, a u primorju su zime blage. U nizinama ima više padalina i to u toplom dijelu godine, a u primorju u hladnom dijelu godine. Primorski dio. Gorja primaju najviše padalina. Dakle, u gorju najviše padalina. Snijeg je u gorju česta pojava zimi, a u primorju se snijeg rijetko javlja. Stoga možemo reći da Hrvatska ima raznoliko podneblje ili klimu. Drugi naziv za klimu je još i podneblje. Idemo sada vidjeti koje krajeve imamo u Republici Hrvatskoj. Malo prije smo rekli da ćemo o tome govoriti. Pa imamo ovako, nizinske krajeve. Sama riječ kaže nizinski krajevi. Vidimo da je ovdje prikazano na karti zelenom bojom. Dakle, to su krajevi u kojima prevladavaju nizine, to jest ravni dijelovi površine. Zatim u Hrvatskoj imamo brežuljkaste krajeve, prikazano žutom bojom i nijansama smeđe boje. To su brežuljkasti krajevi u Republici Hrvatskoj. Zatim imamo gorske krajeve Republike Hrvatske, evo ih ovdje, i primorske krajeve Republike Hrvatske, ovdje je prikazano svjetlo-plavom bojom. Primorski krajevi, sama riječ kaže primorski, nalaze se uz more. Što se tiče prirodnih posebnosti Republike Hrvatske, Hrvatska je zaista zemlja sa prirodnim posebnostima. Najpoznatija zaštićena područja u Hrvatskoj su nacionalni parkovi i parkovi prirode. Ljudi ih smiju posjećivati, ali u njima su pojedine ljudske i određene gospodarske aktivnosti ograničene. Pa evo, ovo je primjer jednog prekrasnog nacionalnog parka i to nacionalni park Plitvička jezera. Sada ćemo nešto malo više reći o društvenoj raznolikosti Republike Hrvatske. U društvenu raznolikost ubrajamo kulturnu baštinu. Što to pripada kulturnoj baštini? Pa narodni običaji, zavičajni govori i narječja, glazba, narodne nošnje, graditeljstvo. Evo jedan primjer raznolikosti kulturne baštine s obzirom na narodne nošnje. Ovo je narodna nošnja Hrvatskog Zagorja. A ovo je narodna nošnja Podravine, pa vidimo razliku u narodnim nošnjama. U Republici Hrvatskoj razlikujemo različita zavičajna područja. Pa imamo evo, ova zavičajna područja koja su ovdje ovako zaokružena crvenom. Baranja, Srijem, Slavonija, Podravina, Posavina, Moslavina, Hrvatsko Zagorje, Međimurje, Kordun, Banovina, Gorski Kotar, Lika, Kvarner, Istra, Zagora, Dalmac i Konavle.
To su područja, što su to zavičajna područja? Pa to su područja gdje imamo slični govor, tradiciju i način života ljudi. Slični, a opet različiti. Idemo sada još jednom sve ponoviti što smo rekli o prirodnoj raznolikosti i društvenoj raznolikosti Republike Hrvatske. Što smo rekli da je reljef? Pa reljef su sve ravnine i uzvisine na zemljinoj površini. Ili možemo kratko reći, reljef su sve ravnine i neravnine na zemljinoj površini. Podneblje ili klima, to su vrijeme području. Koje imamo krajeve u Republici Hrvatskoj? Pa to su gorski, nizinski, brežuljkasti i primorski kraj. S obzirom na društvenu raznolikost imamo kulturnu baštinu. Baštini pripadaju narodni običaji, narodne nošnje, zavičajni govori, narječja, glazba i graditeljstvo. U Hrvatskoj imamo tri narječja, čakavsko, kajkavsko i štokavsko narječje, da se malo prisjetimo. I to je naša društvena raznolikost. Što se tiče zavičajnih područja, to su područja slična govora, tradicije i načina života ljudi. Vidjeli smo područja, evo malo prije, Kordun, Banovina, Lika, Slavonija, Srijem, Baranja i tako dalje. Sada ćete zaustaviti ovaj video zapis, napisati ćete školski rad, prirodna i društvena raznolikost Republike Hrvatske naslov i zatim ovaj video zapis. Sada sam vam pripremila kartice za ponavljanje. Nekoliko pitanja da malo ponovimo ovo o čemu smo sada govorili. Pripada li Slavonija gorskom zavičaju? Što biste rekli? Sjetimo se gdje je Slavonija tamo u zavičajno područje na karti. Pripada li ona gorskom zavičaju? To je s gorskom kraju. Ne, ne pripada. Slavonija pripada nizinskom zavičaju. Što je reljef? Reljef su sve ravnine, neravnine i udubine na zemljinoj površini. Ili možemo reći udubljenja, ispupčenja na zemljinoj površini. Je li narodna nošnja dio kulturne baštine? Da ili ne? Tako je. Narodna nošnja dio je kulturne baštine. Koje krajeve razlikujemo u Republici Hrvatskoj? Ajmo razmisliti. Tako je, razlikujemo nizinski kraj, brežuljkasti kraj, gorski kraj i primorski kraj. Bravo! Jesu li nacionalni parkovi i parkovi prirode najpoznatija zaštićena područja Republike Hrvatske? Da ili ne? Tako je, da. Bravo, djeca. Evo, za one koji žele znati više, dodatna zadaća, možete nešto malo više istražiti koliko ima nacionalnih parkova u Hrvatskoj i možda nešto malo više saznati o njima, također i o parkovima prirode. Ili možda o zavičajnim područjima Republike Hrvatske možete istražiti nešto malo više o zavičajnom području koje vas zanima. To bi bilo sve za danas, draga djeco. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti.